Otac Ante Gavrić rodio se u Metkoviću kao osmo dijete mnogobrojne obitelji. Odlučio se za redovnički poziv Isusovca i misionarsko poslanje. Otišao u Indiju gdje je zaređen za svećenika 1943. godine. Tamo je djelovao među hindusima, muslimanima i malobrojnim katolicima. Organizirao je banku riže da siromaha oslobodi od lihvara, osnivao je seoske i zanatske škole, kapelice i bolnice. Posebno je brinuo o udovicama hindusa koje su bile prognane iz društva. Za njih je osnovao dom, a za djecu sirotišta. Blisko je surađivao s majkom Terezom, a s Kristovom ljubavlju oduševio je na tisuće ljudi koji su primili sakrament krštenja. I danas jedna osnovna škola u Indiji nosi baš njegovo ime. Kada je umro prije 27 godina, pokopan je u misijskoj postaji Marijapoli koju je sam osnovao. Svoju domovinu i rodnu grudu nosio je uvijek u srcu pa je sahranjen sa šakom neretvanske zemlje i bočicom Jadranskog mora. Ove godine pokrenut postupak za proglašenje blaženim sluge Božjega oca Ante Gavrića. U 38 godina što sam dole u Indiji, nijedan dan nisam bio nesretan. I ljudi pitaju, pa je li to moguće? Ja kažem, jes. Dok mi s Isusom živimo, dok se s Isusom žrtvujemo, mi moramo biti sretni. Poštovani gledatelji, srdačan vam pozdrav. Danas je naš gost patar Mirko Nikolić, koji je dosta angažiran u promoviranju života i djela oca Ante Gavrića. Kao što znamo, ove godine obilježava se 100 godina od njegova rođenja i započet je postupak proglašenja blaženim. To je naš Hrvat iz Metkovića i o njegovom životu, o njegovim životnim odabirima i njegovom misijskom poslanju govorit će nam upravo patar Mirko Nikolić. Dobro nam došli. Hvala lijepa. Koja je bila posebna karizma oca Ante Gavrića? Kad gledamo život oca Ante Gavrića ili patra Ante Gavrića, kako god ga nazvali, najprije možemo istaknuti, budući da je bio Isusovac, znači član družbe Isusove koji je osnovao Ignacije Lojolski, usvojio je, recimo tako, karizmu Isusovačku, Ignacijevsku. A jedno od načela svetog Ignacija bilo je sve na veću slavu Božju. Znači, što god je činio, činio je na veću slavu Božju, a uz to sveti Ignac je također rekao da u svemu trebamo tražiti i nalaziti Boga. Znači, bio je potpuno otvoren za čovjeka i nije samo komunicirao, kontaktirao s onima koji su bili, dakle, kršćani, katolici, nego je itekako sa hinduistima, koji su u Indiji u većini, također i s muslimanima, nikoga nije zaobilazio, kome god je bila potrebna pomoć, to je činio, a to znači nadasve da je u svakom čovjeku gledao Boga, ne samo onda u čovjeku, nego i u svemu oko sebe. Zato je bio, evo, možemo reći, u tome smislu i karizmatik i da mu je to bila karizma. A isto tako, kao redovnik, nastojao je povezati stoljetni ideal redovničkog života, ono što je sveti Benedikt, otac zapadnog redovništva, rekao ora et labora, dakle moli i radi. Kasnije, opet u isusovačkoj duhovnosti, to je prerečeno na jedan drugačiji način, biti kontemplativan u djelovanju, u akciji, znači spojiti posao i molitvu, što nije ni malo lako, jer mi najlakše odemo u krajnosti, a biti u tome u jednoj ravnoteži, to je svetost. Evo, to je sigurno bila također njegova karizma. I to se može učiti od oca Ante Gavrića. Kako spojiti djelovanje, konkretan život i molitvu, duhovnost. Može li se reći za njega da je bio mistik, kao osoba s posebnim iskustvom Boga koja je pisala neke svoje doživljaje? Upravo, budući da je, znači, u sebi njegovao jednu snažnu duhovnost, to mu je dalo i vjerodostojnost da ono što govori da bude ispravno, znači da govori od srca, da ne bude ono praporac koji zveči ili mjed koja ječi, što kaže apostol Pavao, kad u čovjeku u njegovoj nutrini nema istinske duhovnosti. Znači, nosio je tu dimenziju molitvenu, a to je izravna povezanost s Bogom. To je ta, recimo, mistična dimenzija o kojoj sve ovisi. I kad je ona istinska i prava, onda sve druge stvari dođu na svoje mjesto. Naposa, znači, naš
apostolat ili recimo ajde, ta proročka dimenzija jednog svećenika, misionara, koji navješta Božju riječ i koji onda nastoji ljudima pomoći u tim misijskim zemljama kako je kvalitetnije onda živjeti. Ali sve ovisi upravo o toj mističnoj dimenziji, a Gabrić je bio takav sigurno, jer je bio čovjek molitve i puno je molio, pisao je toliko molitava da bi se po tim vidikom isplatilo proučavati njegov život i složiti ih, jer je kroz cijelu liturgijsku godinu on ju je molitveno obradio, dakle počevši od došašća, božićno vrijeme, onda pashalni misterij, znači korizma, uskrs i onda vrijeme kroz godinu, prekrasne molitve i samu misu je također kroz molitve, recimo tako, obradio. U vremenu smo kada se podjeljuje sakrament svete potvrde. Ima li svaki koji je primio taj sakrament, koji je uopće primio krštenje, klicu tog misticizma, isti poziv da, dakle, razvija, njeguje taj odnos s Bogom, osobno, specifično iskustvo i onda to pretoči u djelovanje? To bi u stvari trebalo biti sakramenat potvrde, je sakramenat koji je želi od krizmanika upravo da budu oni koji će svjedočiti. Oni postaju u tom smislu punoljetni, recimo tako, i u svojoj vjeri. I sigurno ovisi o svakome, svako je za sebe odgovoran, koliko neke stvari usvoji, prihvati, koliko je duhovan, koliko je, znači, povezan s Bogom, a onda tako će i svjedočiti i nositi tu duhovnost i... Propovijedati životom kao otac Ante Gabrić, i to je vrlo učinkovito. Zašto je baš Indija bila njegov izbor i zašto baš Isusovci? On je iz Metkovića. Kako je on uopće stigao i došao do Isusovačkog reda i zašto se odlučio za Indiju i misionarski poziv? Već kao dječarac, dakle ministrant, u sebi je osjećao da želi svoj život kao svećenik ostvariti. Budući da su u Metkoviću bili Franjevci, nekako je osjećao logično da bude jedan od njih, a Franjevci su imali svoje sjemenište u Sinju. Međutim, evo, Bog ima svoje planove. Dogodilo se jednog dana da su dvojica mladih Isusovaca, koji su bili odgojitelji u Travniku, u sjemeništu u Travniku koje su Isusovci vodili, na putu prema Splitu zakasnili na parobrod. I tamo su u luci čekali. Jedan od njih je bio, evo, ovdje i jedan sumještanin iz jednog od kaštela, pater Šantić kasniji, a onda mladi bogoslov. I čekajući tamo, na njih je naišao Anti, najstariji brat. Inače, obitelj Gabrića je brojna obitelj, petorica braće i četiri sestre, devetoro ih, pater Ante, dakle, najmlađi je bio Mezimac. I on je rekao, dođite u moju kuću, tamo ćemo vas ugostiti i prenoćiti. Oni su prihvatili, kad su došli, jasno da je bio razgovor i sa malim Antom koji se interesirao o svećeništvu. I kad su oni pripovijedali kako je to u Travniku, on je ni pet ni šest rekao, ode mali Ante u Travnik. Idem u Travnik. I evo tako je to bilo, da je otišao u Travnik. A u Travniku su imali misijsku sekciju, sve ono što su učili u gimnaziji. I jednog dana je dolazi u Hrvatsku jedan od prvih misionara Isusovaca koji je bio u Indiji, pater Josip Vizjak. I on je dečkićima govorio o misijama i postavio je pitanje, hoće li netko od vas u misije? Poslije pater Gabrić je to opisivao i rekao je da je nastao tajac. Onda je on iskočio i rekao, ako neće nitko, ja ću. Očito, evo, tu je bila prva klica njegova misionarskog zvanja, a budući da se onda išlo u Indiju, to je njegova bila želja. I još kad je imao duhovne vježbe u sjemeništu, svake godine sjemeništarci u tri dana duhovne vježbe obavljaju, jedna od prvih njegovih odluka je bila da želi poći u misije i da bude misionar mučenik. Kasnije je rekao da se polovica od toga ispunilo, dakle otišao je u misije, ali evo, nije bio u smislu mučenik, ali je živio vrlo zahtjevno, odnosno asketski, i u tom smislu je, evo, nekrvno mučeništvo na neki način živio. Uvijek
uvijek Isusa vidiš u njihovim očima, u njihovim srcima. I taj Isus stanuje s nama. Kolika je to ljubav u pozadini i kolika vjera kad čovjek želi biti mučenik? To je ovako neobično. Uopće da itko želi biti mučenik za bilo što. Je li to neki dar Duha Svetog uopće poželjeti takvo što? Sigurno to je najveći način svjedočenja vjere. Dakle, ono što je Isus također učinio, dati sve od sebe, dati svoj život. I zato ne čudi da ljudi to žele. Ima i koji su u istinu, ono, duboko u sebi na to spremni. Ima ih možda oni koji to teoretski kažu, to je lijepo na takav način svjedočiti. No, ne dobiju svi taj dar u konačnici. Bog dragi zna ko naše živote vodi i kako će tko završiti. Ali evo i Patrik Gabrić koji je to zbilja želio, nije ga na takav način završio, ali ne znači da evo, neće biti jednog dana stavljen na oltar kao primjer koji možemo slijediti. Ali što je zapravo mučeništvo? Naime, je li teže živjeti svakodnevno, dati cijelog sebe, kako je to činio otac Ante Gabrić, iz dana u dan u malim stvarima i da to traje godinama, ili eto, recimo, u jedan dan, dva, tri, nešto zaista izvanredno podnijeti muku? Meni se čak čini da je ova prva opcija zapravo zahtjevnija. Pa ako gledamo, dakle, ovisi iz kojeg kuta i strane gledamo, sigurno da dati krv u jednom trenutku, odnosno život, i ovisi na koji način, kad su to bile zbilja muke, gdje su ih, recimo, misionari i kršćane znali mučiti, podvrgavati vrlo teškim mukama, sigurno drugčije kad se nekog na brži način oduzme mu život, pa se onda po tim vidikom može reći da je lakše živjeti, iz dana u dan nositi svoj križ, ono što je Patar Gabrić govorio, gorijeti, izgorijeti, kad je u istinu veliko, veliko mučeništvo. A evo kako je on gorio i izgorio, naime njegova je poruka bila i njegov stav, najslađe je kad sve možeš dati, a to znači da je imao povjerenje tamošnjih vlasti, on je dosta gradio, bio vrlo konkretan, imao je samo bicikl. Dakle, potpuno se dao, ništa za sebe nije imao, znamo ga kao jednog mršavog redovnika koji uvijek imao onaj svoj habit, svoj biciklu i sve što bi dobio, a dobivao je mnogo, davao je za dobro. Da je nama tako u Hrvatskoj. To je Pater Gabrić također bio poseban. Zbilja imao je puno dobročinitelja iz Kanade, Amerike, Sjeverne, dakle SAD-a, Južne, ne toliko, ali iz Australije, Europe, i to su bila prilična sredstva, tako da je mogao u istinu i biti graditelj, gradeći škole, napose strukovne, učeći djecu različitim zanatima, ambulante, čak i bolnice, jasno crkve, župne urede, sve tu infrastrukturu, kako je volimo nazvati. I tu je bio nesebičan. Dakle, on ništa za sebe nije imao. Njegov raspoznajeni znak je bio bicikl s kojim je išao po tim nasipima kad noseći i sam bicikl, jer su bile takvi putovi razrovani i teški, a onda i bicikl njega, torbu, onaj svoj, mi kažemo, isusovački bijeli talar, i to je bilo sve. I doista, kad je umro, u njegovoj sobi ništa se nije moglo naći da bi nešto bilo luksuzno ili ne znam što je mogao imati, što si je mogao priuštiti. Tako da su i same vlasti u Indiji, dakle ministarstva u Kalkuti, kamo je on odlazio, kamo su ga pozivali, imali više povjerenja u njega nego li u svoje mjesne vlasti, upravo kad su nešto poduzimali, jer su znali da Pater Gabrić zbilja radi od srca i da sve daje za druge. I to su ljudi također prepoznavali i ne možete ljude prevariti. Može se jedno vrijeme blefirati ili ne znam, na neki način pojavljivati kao dobrotvor, ali trajno i živjeti s njima, dijeliti s njima život, to je nešto drugo. Treba gorjeti i izgorjeti, već ste rekli, to je bila njegova rečenica, a on je dodao, kažete da je bio dosta i duhovit i jednostavan u svome izražavanju, on je dodao, a mi dimimo.
Zašto ću ja dimiti, molim vas, lijepo postavio pitanje. Što je to dimljenje? Da, to je bio opet evo jedan Gabrić na svoj način. Inače, stil mu je izvanredan, lagan, prepoznatljiv, koji čovjeka oduševljava jer piše od srca srcu i to se prepoznaje, duhovit. I molitve su mu također prožete tim stilom. Tako da se sam volio uspoređivati sa svječicama koje gore izgaraju i onda je znao reći da je samo njima bio zavidan jer su uistinu gorjele i izgorjele. To je bio njegov leitmotiv, misao vodilja, gorjeti i izgorjeti. A onda evo duhovito dodao, što se katkad zna dogoditi, imate ljudi koji krenu oduševljenjem, pa i u svećenički redovnički poziv, i onda s jednom trenutku ugase. Dakle, ono sve što se ugasi, onda dimi. I znamo da dim nije baš ugodan, ugarak također nije ugodan, i zato je rekao, evo, zašto dimiti, zašto ne izgorjeti do kraja, upravo kao što je on. Na tu rečenicu nadovezuje se i ona njegova druga rečenica, križ je čuvar sreće. Goriti, izgorjeti, križ je čuvar sreće. Nije on to radio, eto, tek tako da izgori, nego je valjda znao da je to jedini način da čovjek stvarno bude sretan. Točno, dakle, Pater Gabrić je dosta pisao o križu, pokori, žrtvi, sam katkad dodajući sve neke čudne riječi, što jesu nama, one teško zvuče u ušima i nekako sve što je tiče se križa, pokore želimo izbjeći. Međutim, također je rekao, ali sretni mi kad ih shvatimo i prihvatimo. I zato je za sebe rekao da je križ pokretač njegova života. Dakle, raspet Isus je pokretač moga života, evo križ je znak sreće, jer on ih je prihvatio. I on je shvatio, njegov učitelj, dakle, koji ga je pozvao, Krist, koji je jedini istinski učitelj, također nam nije teoretizirao o križu, nije tumačio, evo, križ vam je to i to, tako i tako ga trebamo prihvatiti, nego se prostro po njemu i bio raspet. Gabrić je bio upravo takav. I on je dnevno nosio svoj križ, poticao druge da ga prihvate, a živio je pokornički. Teško je to nasljedovati bez daljnjega. Što nam daje sreću i nama misionarima i našim vjernicima? Daje nam vjera, daje nam molitva. Je li bio radostan, nasmijan? Baš zato da posvjedoči da taj, unatoč križu, čovjek je radostan. Pretpostavljam da da. Pater Gabrić je imao, dakle, u sebi tu jednu dimenziju radosti koja je zračila upravo iz te mistike njegove, dakle, povezanosti s gospodinom. Ostalom, Isus je navještao radosnu vijest, koliko god je ona prožeta križem. Tu vidimo, dakle, to je ona dubinska radost. Nije to radost one neke ugode, kratkotrajne, koja prođe i koja za sobom ostavlja katkad više gorčine nego li one istinske radosti. To je radost evanđelja, znači, koja iz čovjeka zrači onda kad se nosi križ, kad jedna Marija Magdalena plače na grobu, ipak u dubini ona nosi u sebi jednu istinsku radost. To su te radosti koje je teško protumačiti u duhu ovoga svijeta koji gleda površinski, manje više na radost koja je uglavnom ta dimenzija, dakle, jedne ugode koja brzo prođe i čovjeka ostavlja često puta i razočaranim. To kod Gabrića nije bilo, jer je on zrači u sebi tom radošću koju je od svog dječaštva, dakle, u sjemeništu pokazivao. Ima jedno zgodno svjedočenje jednog njegova kolege sa studija filozofije u Italiji, u Galarateu kod Milana, talijanski isusovac koji je bio u misijama kasnije u Albaniji, nedavno je preminuo, ali ostavio svjedočenje o Patru Gabriću istog vremena, gdje piše o njemu da je uvijek u zajednicu unosio radost, da je bio raspoložen, neobično marljiv
i da uvijek nekako govorio o misijama. Dakle, bio je okrenut, on je Indiju zvao zemljom svojih čežnja, kasnije tamo gdje palme cvatu, i to je očito bilo negdje duboko u njemu. Je li možda problem nas danas, kršćana, što previše težimo tome da obrazlažemo i shvatimo, a premalo tome da iskusimo baš na taj način Boga, križ i istinsku radost? Pa da, danas... U jednom konkretnom djelovanju, solidarnosti. To je ono u stvari što najviše ljudi prepoznaju, najviše cijene. Uzmeti jednu majku Tereziju, koja je bila upravo s patrom Gavrićem jako povezana, bili su, možemo reći, srodne duše. Nije puno govorila. Ako se sjećamo njezine, kad je primila Nobelovu nagradu, ona je tamo vrlo jednostavno rekla. Nisu to bile velike riječi, ali sve je bilo prožeto, dakle, ljubavlju za životom, istinskim životom i konkretnom čovjeku koji je u potrebi. A to ljudi prepoznaju, ne treba tu mudrih, ne znam kakvih riječi. S riječi na djela, to su sveci činili. Kazali ste da su zapravo oni radili slično, iste stvari, samo što je puno poznatija majka Terezija. Što je s ovim postupom proglašenja blaženim oca Ante Gabrića? Na temelju čega je pokrenut postupak? Postoji li neko čudo? Znamo da se traži čudo. O čemu se radi? Dakle, kad se gleda živote blažene majke Terezije, patra Gabrića, ima tu prilično zanimljivih dodirnih točaka. Najprije postavio ih je isti Isusovac u misije. Pater Jambreković, koji je bio župnik u Skoplju, župe Srca Isusova, kamo se okupljala mladež, među kojima je bila i buduća blažena majka Terezija. I ona se tad interesirala za misije, budući da je jedna od glavnih apostolata družbe Isusove su misije. Pater Jambreković joj je mogao u tome pomoći i pomogao joj je da je otišla, znači, u Indiju, mislim tamo 1928. 10 godina kasnije u Zagrebu isti pater kao poglavar Hrvatske pokrajine družbe Isusove patru Gabriću daje misionarski križ u ruke u Bazilici Srca Isusova i šalje ga, dakle, u Indiju, u Kalkutu, i tamo će se opet, tamo će se oni susresti. I kad je majka Terezija krenula na ulice Kalkute, dakle, ostavivši svoju dotadašnju redovničku zajednicu, osnivati nešto drugo, misionarke ljubavi, on joj je jako puno pomogao. I zanimljivo, ona je htjela da bi on bio osnovatelj muške grane, dakle, misionara ljubavi, međutim, njegovi poglavari su ipak rekli da on treba ostati u ovome što jest i nastaviti svoj posao. Tako da su njih dvoje neobično surađivali i možda najbolji poznavatelj patra Gabrića je upravo majka Terezija. Ona je, kad je dolazila u Zagreb na poziv kardinala Kuharića da osnuje i otvori svoju kuću svojih sestara, zamolila patra Gabrića da je prati, i on je tom zgodom došao također u Hrvatsku i pohodili su Metković i tamo su je jasno ljudi pitali što Gabrić čini. Onda je ona rekla: to vam je nemoguće reći, treba doći dole i vidjeti što pater Ante čini. On je donio Isusa u Bengaliju, ljudi drugčije žive, i onda možda ponajljepša definicija patra Gabrića od osobe koja ga je doista poznavala i koja je to mogla reći, a to je majka Terezija, ona je rekla: on je živa Isusova ljubav. Čovjek komunikacije, kao i Krist, koji se susretao i s hinduistima, on nije bio nametljiv, morate se obratiti, morate primiti katoličanstvo. Jednostavno, bio je čovjek, komunikator. On je budući... To je Kristov stil, evo, zapravo. Da, upravo to, da se znao nazvati ali i Dalmatincem, dakle, oni su uvijek, imaju jednu tu posebnu dimenziju komunikacije, sa sobom nosio. Sad možemo biti ponosni od Dalmacije. Apsolutno. I onda je... Upravo to su ljudi prepoznavali. Dakle, nikoga nije zaobilazio. Dole su u većini hinduisti, onda ima jako puno također muslimana. Kršćani su zbilja u manjini, ali imaju vrlo važne institucije vode, pa su zbog toga cijenjeni. Ali on je, budući da je bio misionar, kad bi osnovao jednu misijsku postaju, išao dalje. Dakle, uvijek je išao na prvu crtu. I sve je, može se patra Gabrića također promatrati pod vidom susreta. Dakle, imao je neobične susrete, izvanredne. Kad ih on opisuje, ono, to se čita bez daha.
mi s Isusom živimo, dok se s Isusom žrtvujemo, mi moramo biti sretni. Čudo, postoji li, to sam već bila vas pitala, na temelju kojeg se pokrenuo postupak i sad se to treba istraživati? O čemu se radi? Dakle, to je u Indiji. Ovaj postupak... Vi ste bili tamo. Ovaj postupak koji je, evo, na njegovu godišnicu, 100. godišnicu rođenja pokrenut, znači 28. veljače ove godine, 100. godišnica rođenja, najprije otvoren u Zagrebu na Kaptola, uvečer je bila svečana euharistijska misa u Palmotićevoj. I u tom postupku sad je dakle važno da se prikupi sve što je on pisao i što je o njemu pisano, to je već učinjeno i jedna je komisija to već proučila, da se može ići dalje. Sad je važno dakle da se stvori kult, znači štovanje Patra Gabrića, da to zaživi i u Indiji gdje je njegov grob i ovdje u Hrvatskoj, dakle gdje je rođen. Jedan misionar, barem onog starog kova, se uvijek govorilo da ima dvije domovine. Domovinu u kojoj je rođen i domovinu u kojoj je dakle proveo svoj život. Pater Gabrić je volio jednu i drugu i znamo da je sa sobom ponio grudu zemlje i bočicu mora da mu se stave u grob u Indiji, tamo gdje on rekao gdje palme cvatu i da bude pod palmama. Dakle, Hrvatsku pokupa. Je odneo u Indiju. Upravo. I konkretno, dakle, ova dva znaka, ali je nosio u srcu i volio je Hrvatsku domovinu. I ono je također pisao i molio uvijek pod vidom za Hrvatsku domovinu. Evo, Štetan je doživio samostalnu Hrvatsku, što je čeznuo da do toga dođe. Dobro, na nebu doživio je, vjerujemo. Sigurno. I sad u procesu, dakle, u toj zadnjem prije proglašenja blaženim, važno je da bude jedan čudesni događaj po njegovu zagovoru. Mi smo dole, kad smo išli kontaktirati još one koji ga poznaju, susreli jednu osobu, barem jednu, a ima također njih više koji su po njegovu zagovoru dobili određena uslišanja. A ovaj je, dakle, mladić, hinduist, koji je imao očito nešto u probavnom traktu, neku vrstu raka, ili liječnici su svakako dali također svoje mišljenje o svemu, da oni ne znaju kako je to jednostavno nestalo, ali on je došao na grob Patra Gabrića za koga je čuo i onda je jednostavno, tu su ti konkretni ljudski znaci koji kad nama mogu biti neobični, ali onom koji vjeruje i koji se moli drugačije, to doživljava. Jednostavno je sa zemljom s njegova groba si namazao čelo i pomolio se njemu. I na svoj način, mi znamo da ima prekrasnih molitava u svim religijama, i rekao je da je negdje u sebi, je li to bilo u snu ili svakako, imao je lik Patra Gabrića, nakon čega on, evo, kad je otišao liječnicima, više nije bilo potrebno za nikakvim medicinskim zahvatom. Možemo slobodno kazati našim gledateljima da se mole ocu Anti Gabriću, da traže njegov zagovor. Neki kažu, zašto to uopće kršćanima treba, odnosno katolicima? Što sveci, zašto se ne može izravno s Bogom komunicirati? Pa čujte, sigurno mi možemo moliti izravno i komuniciramo, u stvari jedini je posrednik Isus Krist, zato sve naše molitve, barem one službene u crkvi, završavaju po Kristu i s Kristom. I u Kristu. Da. A sveci su uvijek znak da se evanđelje moglo ostvariti, zato su poticaj. I crkva na taj način želi nas ohrabriti i kazati, evo, kao svojevrsni dokaz, možemo reći. Oni su na svoj način živjeli i ostvarili evanđelje. Vi ga svi možete na svoj način. Ne trebamo mi biti Gabrići. Ali nam je izvanredan primjer. Kamo sreće da ih ima. A čudo koje Bog očigledno dopusti je neki poticaj ljudima. Da, apsolutno, potvrda, to je to. Apsolutno, to je znak posebne milosti. Dakle, preko svetaca koje onda Bog dijeli. Mi smo ljudi konkretni i volimo osobe preko osoba. To je razumljivo. Bog onda dopušta. U Marijinom smo mjesecu. Vi ste već 6 godina glavni urednik glasnika Srca Isusova i Marijina. Također ste i poglavar Isusovačke zajednice u Palmotićevoj u Zagrebu.
Kažete da je pater, odnosno otac Ante Gabrić, surađivao s glasnikom, da je pisao i bio vrlo pobožan gost. Točno. Već kao mladi bogoslov, znači kad je bio u Italiji, ja kad sam postao urednik, onda sam malo prelistavao stara godišta, pa sam naišao na njegove članke koji su bili uvijek vrlo konkretni. Baš jedan mi onako, mislim da ćemo ga jednom zgodom i staviti u glasnik, gdje on na temelju jednog članka, odnosno jedne crtice Viktora Igoa, koji gleda u Bogu ono Božje oko koje strogo promatra i koje u stvari više odbija nego li privlači. Bog sve vidi, to je točno, ali ako nekako to odviše usmjerimo u strogom jednom Božjem pogledu, onda nas to može zastrašiti. Bog koji vreba, upravo, samo gleda kad ćemo pogriješiti. To kad jednog Sartra je to upravo odbilo i postao je bezvjernik upravo zbog tog evo, Božjeg oka koje je tako strogo. Gabrić to zgodno kroz taj članak provlači, ali onda završava u ispovjedi koje je sakramenat, dakle, ljubavi Božje dobrote, koji prihvaća čovjeka upravo takav kakav jest, koji mu oprašta, dakle, nema tog oka koje je strogo, nego pokazuje se milosrđe Božije. Ono gleda zaista, ali zato da nam pomogne i da nas spasi. Upravo. Evo, na kraju smo razgovora. Koji su nama danas u Hrvatskoj oblici misijskog djelovanja potrebni? Tko se može najviše, najučinkovitije ostvariti kao misionar? Jesu li to liječnici, učitelji, menadžer, političari? Možemo čak kazati da je otac Ante Gabrić bio političar kad je radio za opće dobro, gradio, bio je vrlo konkretan. Umjetnici, novinari, tko? Inspiracija nam može biti otac Ante Gabrić. Točno, po tim vidikom svi bismo od njega mogli učiti. Svatko, dakle, u svom pozivu koji vrši u svom poslanju, koje ima napose oni koji su odgovorni, ako uzmete samo riječ ministar danas, dakle, ministarstva, mi ih doživljavamo kao one koji su u vladi, dakle, koji vlada ja ministar, to dolazi od ministrare, dakle, onaj koji služi, koji treba biti na raspolaganju, ne da svoj život osigura i da njemu bude dobro, a drugima ako bude i koliko bude. Gabrić je bio drugačiji. Dakle, kad bismo tu dimenziju od njega svi usvajali, sigurno da bi nam bilo itekako bolje, da bi društvo bilo i naše funkcionalnije. I kamo sreće da je Gabrića više u Hrvatskoj pod vidom dakle, tog djelovanja, a onda da ne govorimo pod duhovnim vidom, što opet je stvar osobnog izbora. Nismo svi katolici, vjernici, ali iako nismo, možemo biti ljudi, a to je prvo što treba biti. A kao misionari mogu djelovati i naše obitelji. Od propovjedi ste kazali da je obitelj abeceda kulturnog i duhovnog života. Pa ćemo s tim i završiti, možda pozvati naše obitelji u Gospinom mjesecu da više mole i djeluju. Točno, mi se nalazimo dakle između dviju sinoda u Rimu koja je održana i jedna koja će biti, a upravo su posvećene obiteljima. To je dodatni evo jedan poticaj da mislimo na obitelji. Pater Gabrić je tu jako isto s obiteljima radio, s mladima. Ima pisama koja je pisao obiteljima gdje je poticao dakle, na obiteljski život, na zajedničku molitvu, na spremnost prihvaćanja života u obitelji, dakle, djece. On je deveto dijete u tako brojnoj obitelji. Posljednje. I posljednje, dakle, mezimac. Evo, da ga nije... Da nije majka išla roditi deveto dijete, što bi mnogi danas rekli. Da, evo vidite. A on je, dakle, kao zadnje deveto dijete, evo, iskočio na prvo mjesto u svojoj obitelji i nadamo se, ako Bog da će biti i stavljen na oltar kao svetac. I tu je, dakle, obitelj evo, na taj način pozvana, jer u njoj dijete uči sve. To je ne samo na abeceda slova, nego abeceda lijepog ponašanja, plemenitosti, onih, dakle, vrijednosti koje ostaju. Ako to u obitelji ne nauči, teško će drugdje i njegova zgrada duhovnosti, čovječnosti, ljudskosti nije postavljena na ispravne temelje. Teško onda kasnije bilo koja psihologija, psihoanaliza, ne znam koji preznak takve riječi mogu nešto učiniti, jer temelji nisu postavljeni dobro. I onda imamo puno problema u društvu, ali vjerujemo bolje sutra, da će sve biti bolje, vjerujemo u zagovor našeg Dalmatinca, Hrvata, oca Ante Gabrića. Pater Mirko, hvala vam lijepa. Hvala i vama.
Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Ovo je emisija Vidljivi tragovi. Ostanite i dalje uz redovite rubrike Radosna vijest i Vrata vjere. Doviđenja.